Opatijska gimnazija Eugena Kumičića slavi svoj dan, dan škole. A sa svojim građanima učenici su podijelili uspjehe, radost i pjesmu. Mi smo gimnazijalci i uistinu želimo doprinijeti najbolje ne samo u našoj gimnaziji, nego i u sredini gdje djelujemo, a to je u ovom slučaju grad Opatija. Predstavljeni su projekti koje su učenici uz vodstvo nastavnika uspješno provodili tijekom školske godine. Projekt Geko Eko proveden je u sklopu fakultativne nastave Utjecaj rimske mitologije na našu svakodnevnicu pod mentorstvom profesorice Ane Marković. Naučila sam kako se zapravo možemo naučiti nešto od bogova iz Rima i kako zapravo neke zaštitne biljke i životinje su prisutne i u ovom kraju i zapravo smo od tih biljaka napravili dezinficijens. Za dezinficijens učenici su smislili slogan Geko Eko izbor je pravi jer sve virus otpravi. Ima zadatak, a sadrži naš dodatak da koronu spriječi i mirisom brže liječi. Ovaj dezinficijens je u obliku gela, dakle ne spreja. Mirisom je lovora i to našeg pravog domaćeg lovora. Kako smo destilirali u laboratoriju škole. Dezinficijens je nastao u suradnji s prirodoslovnom i grafičkom školom iz Rijeke. Pošto mi u školi nemamo laboratorij za izradu dezinficijensa, a njihova škola ima, zato smo se udružili, pa smo išli kod njih u par navrata kako bi proučili što je u dezinficijensu. Pa smo tako i surađivali, međusobno se upoznali i stvorili nova prijateljstva, sve u sklopu tog projekta. Nama je bilo iskreno jako lijepo i puno stvari smo naučili, a također smo i potakli istraživački duh u nama. Također smo imali priliku otići i iskusiti rad u laboratoriju, što ne bismo imali u našoj gimnaziji. I ondje su nas drugi učenici poučili izrađivanje dezinficijensa i svi smo se zbližili. Projekt Šapa imao je za cilj istražiti pitanje prava i zaštite životinja. Učenici su s profesoricom Ivanom Černehom posjetili riječki azil i prikupljali donacije. Naš projekt smo predstavili na županijskoj razini natjecanja iz građanskog odgoja i vrlo smo zadovoljni jer je naš projekt prošao i na državnu razinu. Mislim da smo prije svega naučili jako puno tih odredbi, stavki i zakona koje smo proučavali. Naučili smo i kako funkcioniraju azili, a u konačnici i probleme s kojima se susreću. Gimnazija je provela i interdisciplinarni projekt Žena u znanosti. Učenici su istražili živote i djela poznatih znanstvenica iz različitih znanstvenih područja te su izradili 14 digitalnih plakata. Mi smo malo proučavali o matematičarima, to je ženski mir, žena u znanosti i mislim da smo time puno toga naučili kao prvo istraživanje općenito što nam je jako potrebno i u samom životu ali i u školi. Nakon predstavljanja projekata i nastupa gimnazijskog zbora, uslijedili su glazbeni i sportski program te kreativne i eko radionice.